naš profesor dr. Stjepan Sremac, koji predaje na našem seminaru, etnogenezu je predavao ove godine i govori kao, spominje se da mi nismo dio Europe, mi ćemo ići u Europu, mi smo Europa. I to je tako lijepo rekao, mi smo Europa i ovo je dokaz te naše kulture, te naše povijesti, te naše europske civilizacije koje pripadamo. I ne smijemo sebe svrstavati negdje gdje nismo i to je ovaj seminar pokazao. Da smo mi jedan od najstarijih naroda na ovim prostorima, koji ima jaku, jaku, bogatu tradiciju koja je ukorijenjena na mnogo, mnogo stoljeća prošlosti na ovim prostorima i moramo biti ponosni na takve stvari. Evo, i to ovi seminarci znaju, to su oni naučili, to su oni usvojili i mi svi skupa trebamo njegovati te stvari i dalje. Još jednu stvar moram spomenuti, evo večera samo citiram. Na otvaranju seminara dr. Mario Vasilj, dekan Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti Sveučilišta u Mostaru, je jednu jako lijepu rečenicu napisao. Kultura nije ona koja razdvaja narode i civilizacije. Nekultura je ta koja ih razdvaja. A mi njegujući svoju kulturu, znači stvaramo tu civilizaciju i tu poveznicu s drugim narodima na ovim prostorima. Evo. Moja draga, plakati. Nemoj moja draga.